Predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine potvrdio je imenovanje kadrova SBB-a. Između ostalog, razmatran je i zahtjev zastupnika Damira Bećirovića i Mirsada Mešića o izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na izbore u Mostaru. Na dnevnom redu sjednice ponovo se našao prijedlog rješenja za izbore u Mostaru koji su zajednički uputili SDP i DF. Mi ćemo, kao što sam već rekao, insistirati, tražiti i stalno predlagati nova rješenja dok se ne smiluju oni koji odlučuju o svemu u Bosni i Hercegovini, a to je vladajuća parlamentarna većina. Ali vladajuća koalicija ni o ovom pitanju nije jedinstvena.